Dragi moji prijatelji, ovdje su mi dva najbolja radnika. Meine beste zwei Arbeiten, die ich könnte finden. Zetir, da, vidite ovdje. Puna prikolica, ovako nije samo jedna. Četiri. Bile su četiri, jeli? Četiri danas. Evo, ovdje smo se danas opet. Moram prijeći preko ovoga našega poznatoga mosta. Da malo, još malo nešto snimim. Znate kako je, danas smo imali naporan dan. Malo smo samo roštiljali, nismo baš puno. Eto ti tako. Vidite kako sam lijepo napravio ovdje. Vidite, samo gledajte ljudi moji. Divite se ljudi i gledajte. Neću ništa da kažem. Ali Đuka je danas radio. Evo vidite, ovo je naša Rozali, koja nas uvijek prati. Vidite kako je se lijepo maskirala, da je ne vidi svako ovdje kad ona roštilja peče. Ona nam je odgovorna za ovo sve. Vidite, ovdje ima svačega. Gore ima i piva. Ovdje ti je motorka, zvrk, zvrk, zvrk. Gore ti je isto tako smo nešto radili, neću gore da daleko idem. Evo vidite, vatica je tu. Evo, kao što vidite, ovdje je isto spremljeno sve. To ćemo sada malo da konzumiramo. Nije to ništa, to je samo jedan mali dio. Evo vidite, naš potočić i dalje teče, teče li ga teče. I pozdravlja vas Đuka, živjeli, Bog vam da zdravlje, amen.